Tomislava i pokojnog Damira, te baka troje unučadi, Hroja, Vedrane i Noje. U srpnju 1991. godine imenovana je ravnateljicom vukovarske bolnice, koju je vodila za vrijeme ratne agresije sve do 20. studenog 1991. godine. Tada je odvedena u Sremsku Mitrovicu i Beograd, gdje je bila zatočena do 13. prosinca 1991. godine, kada je razmijenjena kao ratni zarobljenik. Kad se budemo gledali, oči u oči, ja vidim. Njezina duha i volje, koja je nakon neizbrisivih tragova ratnih razaranja, teške borbe za tak svakog ranjenika, nezamislive boli i traume ratnog zatočeništva, pronašla duboku i veliku snagu za stvaranje bolje sutra. Bila je među prvima koji su se vratili u razrušeni i do temelja sravnjeni Vukovar. Jer, kako je kazala po povratku, nije izgledalo strašno. Izgledalo je domaće. Predsjednika vlade, Andreja Plenkovića i svoje osobno, cijenjena obitelj, doktorice Bosanac, izražavam duboku suosjećanje.